učiniti da ovo udruženje još kvalitetnije obavlja zadaću? Dobro, ako išta radimo sad, zaista smo općina je socijalno osjetljiva, da tako kažem, i evo, mi smo danas dosta posjetimo da vidimo kako u uvjetima rade udruženje Sunce za djecu sa posebnim potrebama. Dobro, uvjeti su onakvi kakvi jesu, mogu oni biti bolje, sigurno mogu, ali ovo je velika volja za pomoć ovih ljudi što vode udruženje Sunce, kako djeci, tako i roditeljima koji se jednostavno moraju olakšati to svoje djeci uzrastanje. Općina Bihać izdvojila 5.000 konvertibilnih maraka i platila danas ovom udruženju, vidjet ćemo i ovom drugom isto udruženju da se uplati određena sredstva. Mi u kapacitetu koje možemo, mi ćemo pomagati, a pogotovo prema ovim kategorijama. I zbog djece i zbog roditelja. Djeci moramo, da tako kad pokušati usposobiti i pomoć u njihovom zdravstvu, da ne kažemo usposobiti sutra za život, da mogu fino, normalno živjeti, a naravno i da ne budu ni roditelji usamljeni, da ne budu prepušteni sami sebe. Ovdje danas ima 13 djece, sigurno može biti još i više, uvjeti su takvi, djeca se dovoze, roditelji djecu dovoze iz Orašca, ne znam, iz Čekrlija i tako dalje, da se tu druže, da budu zajedno sa vaspitačima. Ja što mogu kao općinski načelnik, ja ću raditi. Hvala.